nas uvijek slična, odigrat dobru utakmicu, naravno to potkrijepit rezultatom. Pripremili smo se normalno koji za svako kolo do sada, analizirajući neke specifične stvari kod suparnika, sutrašnjeg, i spremni dočekujemo sutrašnju utakmicu. Za momčad ne kandidiraju Bruno Goda, koji ne može igrati zbog nastupiti zbog suspenzije, tri žuta kartona ima. I Mateusz Lima trenira s momčadi, ali neće biti u konkurenciji za momčad, njemu je potrebno još tjedan dana ovakvih treninga kao što ima ovaj tjedan. Konkurirat će za sljedeću utakmicu protiv Osijeka. I Jan Doležan je van stroja. Za njega očekujemo idući tjedan da se priključi trenizima s momčadi. Ostali su svi igrači na raspolaganju, svi su zdravi. Vidjet ćemo koga ćemo uvrstiti među 11, koga među 18, tako da tu nema nikakvih problema. Malo protivnički momčadi, dosadašnje iskustva, njihova vaša očekivanja, kako će ono sutra biti? Dobro, momčad koja nam je direktan suparnik u borbi za ostanak u ligi, s tim da nećemo ništa potencirati posebno, da nam ti bodovi sad znače duplo, makar bi mogli tako i reći. Svaku utakmicu gledamo da uzmemo ili 3 ili 1 bod protiv svakog suparnika. Ni jednu utakmicu ne želimo potencirati da je presudna, ima još dovoljno kola do kraja. Što se tiče Intera, znamo da ne smije igrati Šimunac stoper zbog tri žuta kartona. Zbog crvenog kartona dobio je 2 žuta na ovoj utakmici, i Brezovic isto koji je dobio 3. žuti. Oni su se isto u međuvremenu pojačali sa novim igračima, tu je Čulina koji je već nastupio protiv Gorice, i doveli su pojačanje iz Bugarske, ofanzivnog veznog igrača za kojeg možda očekujemo da krene od prve minute. Tako se i pripremamo. Utakmica koja neće biti nimalo laka. Njima su potrebni bodovi kao i nama. Dat ćemo sve od sebe da bodovi ostanu u Koprivnici. U priliku su dobili protiv Dinama neki igrači koji su manje igrali. Jesu li oni iskoristili svoju priliku da su stožeru zadovoljni s njima prezentacijama? Pa svakako da smo zadovoljni generalno sa utakmicom u Maksimir. Naravno, taj rezultat nije mjerilo onoga kako se utakmica odvijala na terenu. Analizirali smo pogreške koje su se dogodile, arhivirali tu utakmicu i od utorka smo se pripremali za Inter. Ovi igrači koji su nastupili mogu biti zadovoljni s njihovim i angažmanom i njihovim nastupom protiv Dinama. Mogu samo reći da samo tako nastave trenirati i raditi. I oni i svi ostali koji trenutno nisu u prvom planu. Prvenstvo je dugo, bit će i povreda, bit će i kartona i suspenzija. Tako da treba biti samo strpljivi i raditi na ovaj način na koji radi do sada, i većina njih će dobiti priliku. Možemo očekivati da se prestanemo vratiti u prvi sastav? Pa vidjet ćemo, tu važemo između Jelića i Krstanovića, ovisno o povredi koju je Ivan imao. Nisam ja još odlučio 100%, danas je zadnji trening pred utakmicu, vidjet ćemo i na tom treningu situacija kakva je. Opcija je jedna i druga i u špici. Opcije postoje neke i u veznoj liniji i na krilnim pozicijama, tako da ne bih otkrivao previše, jer šta god da sad kažem, možda će se promijeniti kroz današnji trening, tako da vidjet ćemo nakon današnjeg treninga, bit ćemo svi pametniji, onda će se sastav iskristalizirati. Hvala.